Smo zajedno. Novi trošak snosit će oboljeli od dijabetisa stariji od 15 godina. Do sad besplatan, često za život spasonosan lijek od sada će plaćati. Ovo je Baqsimi, znači glukagon u spreju koji se nalazi u kutici. Ja sam tu maknula ovu zaštitnu foliju, ali mi je lakše primijeniti u nekakvoj kriznoj situaciji. Ovaj sprej se znači stavi samo u nosnicu osobe koja je u teškoj hipoglikemiji, stisne se do kraja ove gumbi, to je sve. Lijek je ovo koji se ne koristi svakodnevno, ali dijabetičarima može spasiti život. Haninoj kćeri to je učinio 2 puta. Vraćala se s biciklom doma, javila se već poludezorijentirano da je nizak šećer, suprug je odjurio sa tim glukagonom. Znači ona je bila već na rubu teške hipoglikemije, nije pala u nesvijest, nije bila u komi, ali na rubu. Nismo htjeli riskirati, ja sam primijenila još jednom, jer daleko smo, ja ne znam koliko treba hitno da dođe, gdje je bolnica i da li ćemo stići. Liječnici situaciju smiruju. Kažu, postoji zamjena koja je i dalje potpuno besplatna. Nama ostaje i dalje onaj stari oblik znači glukagona koji se zapravo primjenjuje intramuskularno i on se zapravo ne ukida, on je i dalje raspoloživ. A ova opcija koju ste zapravo rekli, za koju ste pitali, ona je nama raspoloživa zapravo u zadnjih nekoliko mjeseci. Ja? Tako da nema zapravo uzbune. Budući da u takvim situacijama lijek uvijek daje druga osoba, primjena igala i staklenih ampula stvara dodatan problem. Ono gdje nastaje ogromna drama je u trenutku kada vam on zatreba. Znači, okolina ga daje ga bez igle, vrlo je jednostavan i vrlo je koristan. Da odjednom on više ne može biti dostupan za odrasle osobe bez doplate i djecu iznad 15 godina, nego moramo ga doplaćivati. Lijek će od sada plaćati 43 eura i 44 centa. Odlučilo je tako Upravno vijeće HZZO-a. Zbog, kako kažu, značajnog odstupanja predviđenog troška od stvarnog troška po osnovi potrošnje lijeka. Je li pretjerana ova cijena od 44 eura? Pa svakako je. Moramo znati da nisu svi lijekovi za osobe sa šećernom bolešću, bez obzira je riječ o tipu 1 ili tipu 2, samo na osnovnoj listi, nego budu i na dodatnoj listi. Procjena je da će 20-ak tisuća ljudi u Hrvatskoj sada imati još jedan trošak o kojem im ovisi život.